Da li su nevladine organizacije koje se finansiraju iz inostranstva, antidržavne ili antivladine, ili su samo organizacije koje dobijaju novac za ono što im je aktivnost po njihovim statutima koji su registrovani u Agenciji za privredne registre? Da li je strani novac koji se koristi recimo za organizovanje javnih skupova protiv vlade kršenje zakona o političkim partijama koji zabranjuje njihovo finansiranje iz inostranstva? Da li treba menjati zakon koji bi i dalje dozvolio finansiranje nevladinim organizacijama iz inostranstva, ali i uveo njihovu zabranu da kao udruženja građana učestvuju na izborima? Šta je od ovoga sve danas moguće? Goran Miletić, Vjerica Radeta, Nebojša Krstić. Nebojša Krstić, politički komentator, Vjerica Radeta, potpredsjednik Srpska radikalna stranka i nevladina. Dobro, ja sam direktor za Evropu, Rajt Fondacije, radim to nevladina organizacija. Ali dobro, jeste, ajde da kažemo da je to lakše. Je li tako? Nevladina organizacija je udruženje građana. Vjerica, da počnemo tebe i Damasi. Ovo što ste postavili kao pitanje, odnosno tih nekoliko teza, je malo jednostavnije, pojednostavljeno u odnosu na ono što imamo ne samo kao trenutno stanje, nego generalno već decenijama unazad. Sada se ovih dana nešto pokrenula priča vezano za nevladine organizacije, za finansiranje nevladinih organizacija, ali vi dobro znate da mi u Srpskoj radikalnoj stranci se na neki način bavimo tim mnogo ranije, još iz vremena kada su aktuelne bile, ne znam, Sonja Biserko, Biljana Kovačević, Vučo, Nataša Kandić, žene u crnom i tako dalje. Mi smo ih i tada označavali, te nevladine organizacije, kao antidržavne, između ostalog zato što se finansiraju iz inostranstva. Znate, nema, osim u Mišolovki, nigde nema besplatnog ručka. Izvini, ali država se finansira iz inostranstva. Pustite to, država se finansira. Na koji način se država finansira? Finansira se ugovorima, dogovorima, kreditima, takozvanom evropskom putu i tako dalje. Ove se finansiraju bez ikakve obaveze da ikome u državi odgovaraju. Nevladine organizacije, mi danas u Srbiji imamo, ja mislim, 38.174, čini mi se, registrovane nevladine organizacije. Nevladinu organizaciju može da, evo, nas je ovdje četvoro, ima viška. Troje može da organizuje nevladinu organizaciju i da prijavi u APR-u i da to funkcioniše. Je to udruženje građana? Udruženje građana, nevladina organizacija, da, udruženje građana. Finansiranje nevladinih organizacija na način kako se to sada kod nas radi je apsolutno neprihvatljivo. Mi danas ne znamo ni ko, ni odakle se finansiraju, ni kako se finansiraju. Znate, vi imate nevladine organizacije koje njihovi predstavnici idu od televizije do televizije, pričaju, iznose stavove, uđete u APR, oni registrovali se 2018. godine, od tad do danas nema nikakvog izveštaja. Kako žive, od čega žive, kako se te pare dobijaju, znači ne dobijaju se samo zvanično na račun, nego se dobijaju i na crno. Šta tu treba da se uradi? Pominjao se zakon o finansiranju političkih aktivnosti, tako se zove taj zakon. Taj zakon nema veze sa nevladinim organizacijama u ovom smislu. Političke aktivnosti, samim tim političke stranke, ne mogu da se finansiraju iz inostranstva i to je potpuno normalno i to je potpuno u redu. Političke ove nevladine organizacije koje na izvestan način učestvuju u političkom životu, manje ili više direktno, također ne bi smele da se finansiraju iz inostranstva. Odnosno, Srbija bi, Narodna skupština bi morala da donese zakon, kakav recimo ima Rusija, ali evo, nećemo kakav ima Rusija, nego kakav ima Amerika. Kakav ima Amerika. Ima Severna Koreja neki zakon o tom. Dobro. Evo ima Amerika, evo ajde. Tamo imamo stranaka, pa ne mora da ima zakon. Da, ali dakle, Amerika ima zakon, ima ga i Rusija i treba da ga ima i Srbija. Zakon koji će regulisati finansiranje nevladinih organizacija iz inostranstva tako što će biti javno napisano za koga, ko finansira tu nevladinu organizaciju. Ne, ne, nije javno. Ne, ne, nije javno. Pa čekajte, je li ovdje... Čekajte, samo malo. Jorgovanka Tabaković je objavila ko je dobio koliko para, sve ide preko računa. Ne, ne, ne. To nije, ne govorimo o tom na taj način. Nego govorimo o tome ko je agent neke vlade koja ga finansira. Goranovu organizaciju finansira Švedska. Švedska organizacija organizuje Pride u Srbiji. On čovjek živi u Srbiji. On čovjek živi u Srbiji. Pa to je tačno, to je tačno. Šta je on agent švedske vlade? Ne, ne, njihova organizacija. Njihova Pride organizuje u Beogradu. Dakle, treba da se jasno zna ko radi za koga, a samim tim ko radi protiv države. Ne mislim da on radi protiv države. To što se po pitanju Pride-a mi i oni ne slažemo, u smislu što smo mi protiv paradiranja, da kažem, ali nemamo ništa protiv gej populacije. To je tako je. Ali imate protiv toga što dobiju pare iz Švedske? Naravno. Zašto dobijaju pare iz Švedske da prave ovde parade protiv kojih je generalno većina ljudi u Srbiji, a on nema predstavnike svoje populacije, nema na toj paradi, zato što mu oni zameraju. Oni u javnosti govore kako se to finansira i odakle se finansira. I da li ima crnog novca, odnosno keša. Ali je, zverujte, samo malo, izvinjavam se Gorane, ali su mnogo interesantnije druge nevladine organizacije u ovom momentu, ne znam, Inicijativa mladih za ljudska prava i ovi koji rade direktno na rušenju ustavnog poretka Srbije i govore o tome na taj način. Ko je rekao da oni rade na rušenju ustavnog poretka? Ili ima tužilac pokrenuo? Pa, nažalost, nije. Nažalost, nije. Znate, vi imate... Pa nema nažalost. Ako nije, znači ne rade. Ne, nego ne radi tužilac. Ne, nego ne radi Zagorka Dolovac. Znači da nije pokrenuo. A možda i jeste. Ako nije pokrenuo, šta to znači? Pa da nije pokrenuo, ne znači da tu nema nekog... Naravno, ali to znači, ne može se reći da ne rade oni protiv ustavnog poretka, nego ne ravne... Nismo tužioci, ali imamo pravo na svoje mišljenje. Jeste, pa imate pravo. Gospodja ima pravo na svoj profesionalni stav, ona je pravna. Tako je. Znam šta piše u glavi 28 krivičnog zakonika, 16 članova reguliše pokušaj rušenja ustavnog poretka. Zbog toga i toga, od Jadra do Kosova i tako dalje, a Ustavni sud to nije doneo, jel to znači da stvarno on krši Ustav? Ne, to znači da ovi imaju ljudi mišljenje da on krši, a vi možete mu kažete niste u pravu zbog toga. Kao što vi imate mišljenje da... Pa da, pa ovdje je sloboda mišljenja. Jeste, ali pošto tužilac nije pokrenuo za antidržavnu delatnost, to znači... To znači da tužilac ne radi. To znači da... A kada ovaj kaže Vučić krši Ustav, a Ustavni sud ne donese takvu odluku, je li to znači? Ne, Ustavni sud ne radi. Evo razlika je. Ustavni sud reaguje po ustavnoj žalbi. Dakle, ne ex officio. Tužilaštvo, evo sad nas sluša i treba da nas sluša i treba da zna... Ne verujem da sluša. Ba, trebalo bi. Moralo bi zapravo. I verujete da je tužilaštvo nezavisno. I verujete da je tužilaštvo potpuno u našoj zemlji. Kao i u drugim zemljama. Nije puštavo nezavisno, da te podsjetim. Oni su samostalni. Sudovi su nezavisni, a tužilaštvo su samostalni. E, dobro. Da li ovakva rasprava i ovakva priča o nevladinim organizacijama ide ka nekom donošenju zakona kakav bi Vjerica volila da se donese, ili je to samo kampanja da se oko ove litijumske groznice nekako nešto hendluje, tako da spustine. To ne mogu da komentarišem. To vlada jedino zna i oni koji su na vlasti u tom trenutku. Kogod je na vlasti, kada se ova tema pokrene, a postoji još od 90-ih, to zabrana finansiranja, rade za vladu i tako dalje, za druge strane vlade, to su stare priče. Te priče postoje već 30 godina, to nije ništa novo, a da li će se nešto menjati zakonski, to zna samo vlast, onaj koji je u tom trenutku na vlasti. Ali kaži mi kako se finansira, jer ima keša, da li moraju novac koji se primi na račun da se pravda za neki projekat, jer to postoje ugovori. Moja organizacija, organizacija koju radim, ću da reci Franca, evo da demistifikujemo za gledalce. Dakle, se bavi, znači mi postojimo od 82. godine i upravo se bavimo podrškom braniteljima ljudskih prava u različitim zemljama, ovde negde, na primjer, krajem 90. godina i kancelarija u Beogradu postoji 2000. godina. Registrovana, sve, ono, APR, sve to postoji, naravno. I sada kada vi imate potpuno jasnu, kada dobijate novac, a pritom nije švedska država, dakle, naš budžet od švedske SIDE, to je Swedish International Development Agency, švedska agencija za međunarodni razvoj, je negde 24%, na primjer, sad sam upio bukvalno četvrtina, znači ostalo su od građana švedske ili od nekih drugih građana, mislim od drugih, može bude kompanija, može da bude... Dobri neki ljudi, da. Nije bitno, vi prikupljate sredstva od cele godine, kao svaka organizacija. Može i organizacija koja se bavi osobama s invaliditetom. I oni ovdje u Srbiji prikupljaju sredstva. Dakle, nemojte samo, vi odmah kažete da li je to inicijativa ili ono. Postoji jako puno organizacija. To su sve NVO. Dakle, sad vi to i sada mi pomažemo u nekim drugim zemljama organizacija. Dakle, prvo vi imate, ako govorim, ajde, da se zbog vas fokusiramo na SIDE. Znači, oni imaju strategiju. Strategija je uglavnom za Balkan, Švedska agencija za razvoj. Naprimjer, za Balkan, evo da se fokusiramo za Balkan, da ne gledamo druge regione, strategija ovdje je veoma jednostavna. Da se pridružimo Evropskoj uniji, da je Kosovo država, da se u Srebrenici desio genocid, to vi promovišete ovde. Sačekajte. Ja govorim jedno po jedno, pokušavam da raščlanim. Prošli ovaj Evropride prošlogodišnji. Pridruživanje, a Evropride sam drugo, to sam mislim dobro. Dakle, to vam je agenda. Onda imate mala i srednja preduzeća, imate environment, dakle, to je neko deo, ali njima je to, prilike su, znači, vladavina prava, mediji i to je to. Non-discrimination. Znači, to su sad neki cilje. Onda mi kao organizacija koja eventualno dajemo grantove, dakle, imamo isto tu strategiju, raspišete call, organizacije se jave, to su prilično transparentno. Dakle, pregledao sam milijon puta projekat. Niko meni za ovih 21 godina koliko radim u toj organizaciji nije nikada rekao u švedskoj vladi, sad ćeš ti u Srbiji da daš nekom toj konkretnoj organizaciji, niti mi je rekao šta treba konkretno ovo da uradiš, pa tu nešto ima konspirativno, tajno i tako dalje. Ne, dođe organizacija, razgovaraš i ako misliš da dobro rade, naprosto im daš novac. Dakle, to je to. Sami odlučujemo. Daš i novac. Za konkretan projekat. Ti imaš neki projekat, na primjer, obuka mladih iz medijske pismenosti ili obuka mladih za, na primjer, iz oblasti ljudskih prava. I kako se realizuje taj projekat? Zavisi kako ko. Kako ćete vi realizovati projekat obuke mladih? To radi lokalna organizacija koju date novac. Dakle, naprosto... Zovu mene, daju mi honorar, ja držim predavanje. Razumete? Kome, kako, ko organizuje? Ako ste imali organizaciju koja se bavi osobama, decom sa invaliditetom, sa mentalnih handikepa, oni rade monitoring kako su ta deca u zatvorenim institucijama, kako se drže, da li je njihovo stanje ok. Urade monitoring, urade izveštaj, predlože državi kako da se stvari promene. Predlože, dakle, ministarstvo predlože, ovo su mere koje bi mogla da se usvoje i onda radi s ministarstvom da se te mere usvoje. Mislim, eto vam primjera. Veoma jednostavno. Onda ja kao pročitam i napišu šta su radili tog godine, ja pročitam i kažem, aha, dobro, ovo su radili dobro ili nisu radili dobro. Da se ne podnosi državi, pa nemojte, molim, u APR-u se svake godine podnose finansijski izveštaj. Odete na sajt, pogledajte, evo, ja vam kažem, pogledajte. Oni koji nemaju, to su oni koji su neaktivne organizacije. To vi pišete izjavu o neaktivnosti. Pravnica, ste znate. Onda znači da dobijaju pare. Izjavu o neaktivnosti, da organizacija neaktivna. Kad je neaktivna, znači da ne dobija pare. Da. Ali nije neaktivna i dobija pare. Pa može da ih ukapsi bilo koga. Mislim, naprosto... Znate šta je veliki problem je? Što u državi Srbiji mnogo, i to je velika zamerka što se nas tiče ovoj vlasti, što su nevladine organizacije malte ne preuzele nadležnosti državnih organa. To ne može, ta demokratija... Lepo. Evo i sad ste čuli... Moment, znate se desila tragedija u Novom Sadu. U požaru u Novom Sadu noćas je tragično stradilo 6 osoba, među kojima i 4 dece. Povodom ove tragedije u ovim trenucima javno se obraća gradonačelnik Novog Sada Milan Đurić. Uživo smo u Novom Sadu. Lako, mislim, bez tenzije. Bez najave moramo da idemo. Tako 3 sata počelo da počelo. 2 sata. 43 minuta. Idemo. Da. Sekund samo sekund. 2 sata 43 minuta. Jutros je Novi Sad, dodatno zadesila velika tragedija. Pitanje je požar koji se desio u ulici Đorđa Dere, Salajka je u pitanju kod Almaškog groblja, gde su život izgubili 6 mladih ljudi, od kojih su 4 deca. Stvarno još jedna velika nezapamćena tragedija što tiče požara. Nakon launča i kontrasta desio se još jedan požar i vatrogasci su od 2 sata i 43 minuta od jutra bili na terenu, gasili požari, međutim samo su mogli da zajedno sa tužiocem i policijom iznesu tela nastradalih, kako sam rekao 6 lica je u pitanju, oni su nalaze na obdukciji u sudskoj medicine, čekamo rezultate obdukcije, preliminarni izveštaj i Ministarstvo unutrašnjih poslova radi na utvrđivanju svih relevantnih činjenica, dokaza da znamo da šta se to jutros dogodilo u kući gde su nastradali, kažem, još jednom 6 mladih ljudi, od kojih su 4 deca i ja ću nakon ovog sad izjave date otići na licu mesta. Ono što ćemo svakako doneti odluku kad dobijemo izveštaj, a to je oko određivanja dana žalosti. I to je, nažalost, kažem, velika tragedija koja je ponovo pogodila Novi Sad. Mogu samo da izjavim svoje stvarno najiskrenije, najdublje saučešće prijateljima, familiji, svima onim koje ovaj događaj stvarno pogodio, ali ovo je još jedna velika tragedija. Hvala vam. Nažalost, to je bilo sutradan ili u nedelju sada? Da ne preduciramo, da sačekamo stvarno, nije baš nekako situacija, da licitiramo, ali će biti danas, sutra, prekosutra, nakosutra, polako, da vidimo šta se desi. Hvala vam. Ne znam, ako neko hoće od vas, ako ne, ajmo na teren. Bilo je ovo obraćanje Milana Đurića, gradonačelnika Novog Sada, posle noćašnje tragedije u tom gradu. Vraćamo se debati u studiju o nevladinim organizacijama. Goran Krstiću, da li su oni koji idu na izbore i najčešće dodaju sebi u ime pokret, kao neki pokret, jer su to isto nevladine organizacije, su to isto grupe građana? Pa da. E sad, pošto političke partije ne mogu da se finansiraju iz inostranstva, a grupe građana mogu, ako učestvuju na izborima, da li je to, uslovno rečeno, neravnopravnost između političkih subjekata? Na štetu političkih partija ili na korist grupa građana, kako god okrenemo? Apsolutno, ja mislim kao laik za pravo. Na korist njihovih finansijera. Meni to deluje kao da postoji segregacija, dakle da imate poslanika u Skupštini posle takvih izbora, imate 2 kategorije poslanika. Jedne kojima je nešto zabranjeno i druge kojima je nešto dozvoljeno. A po Ustavu svi građani Srbije treba da imaju ista prava. Dakle, ne može da u državnoj instituciji postoji ta vrsta segregacije. Mislim, to je moje laičko mišljenje, zaista možda će neki stručnjak zapravo da kaže da lupam, ali meni se čini da je nepravda i da nije u skladu sa Ustavom jednostavno. Je li, Vjerica, oni ne mogu zvanično u koaliciju, ali mogu na listu? Ne mogu da budu u imenu, na listi mogu da budu, ali kao deo stranke koja pravi tu koaliciju. Te koalicije su manje više nebitne, ali je bitno da jedni poslanici imaju pravo na nešto na što nemaju drugi poslanici. E sad, ovo pitanje. A to su taj novac. Razumem. S tim što oni onda mogu, ako su na listi, onda može da bude dogovor koji ne može biti formalizovan. Da recimo ta stranka koja ih stavlja na listu, da takođe dobija od njih neka sredstva za svoje finansiranje. To je prilično neuređeno. Tako je, tako je, tako je. A kada bi bilo ovaj zakon o kojem sam govorila na početku, ni to ne bi bilo moguće. Jer ako bi stajalo da nekoga finansira britanska vlada i da je on zapravo agent britanske vlade, onda kao takav ne bi mogao biti na listi za izbor. Dobro, znači sada kada Francuska da kredit Srbiji da kupi Rafale, sad je Vučić agent francuske vlade. Mogu ja nešto? To je sasvim druga priča. Isto sam prevalio put, a nisam ništa rekao ovdje. Pa čisto da opravdam uloženo sredstva u gorivo. Imam ja pitanje za tebe. Imam, ali izvoli. Pa ne, htio sam da kažem na konto ove genijalne priče. Dakle, reći sve nevladine organizacije koje dobiju novac su špijuni i ne znam šta, plaćenici strani. Oni jesu plaćenici strani, ali ne u ružnom smislu. Dakle, ta generalizacija je pogrešna, kao i svaka generalizacija. Kao kad bi rekli, niko od njih ne radi protiv Srbije. To također nije tačno. Dakle, neki od njih su korisni, jer ideja nevladine organizacije jeste da popunjava neki prazni prostor koje stranke ne popunjavaju. Ili država. Državu, opet državne organe čine stranke koje su pobedile na izborima. Dakle, ono što propusti Kraljeviću Marko, to treba da dočeka nevladina organizacija i da te sitne ili manje sitne probleme rešava nekim svojim inicijativama i programima. Ili utiče. I sad mislim da je Vučićeva ova sadašnja teza po kojoj su taj novac koji stiže deo tih stranih investicija koje su dobrodošle u Srbiji, ja mislim da je to pozitivan pristup. Koliko god da on ima neku ironiju u sebi ili sarkazam, to je dobar pogled na stvari. Dakle, postoje ljudi koji dobijaju novac iz inostranstva i koji rade koristan posao, tačka. Postoje neki koji ne dobijaju pa rade štetan posao za Srbiju, kao i oni koji dobijaju pa rade štetan posao. Dakle, raznog sveta ima u političkom pa i u nevladinom sektoru. Neki rade izrazito antisrpski šovinistički posao ovde i to nema uopšte dileme. Dakle, oni su direktno antisrpski šovinistički destruktivno orijentisani prema Srbiji. A postoje ljudi koji rade zaista nešto što pomaže odbrani ljudskih prava, vrednosti evropskih, svetskih, kakvi od demokratskih, kako god doćete da ih zovete, i rade, dakle, dobar i koristan posao. Šta je dilema? Ako je zabranjeno finansiranje političkih partija iz inostranstva, da se ne bi iz inostranstva uticalo na politiku zemlje, je li tako? A nevladine organizacije ili članovi nevladinih organizacija mogu da uđu. I ostavimo to učestvovanje na izborima kao esenciju političkog delovanja. Evo primjera. Nevladina organizacija se formira u Smederevu, koja ima za cilj, upiše u statut, da se na dimnjak stavi filter od 35 miliona evra, da se ne bi zagađivo Smederevo. I organizuje demonstracije protiv uprave Smederevske železare, što taj dimnjak ne stavlja. Je li to politika ili legalno delovanje nevladine organizacije? Organizuje demonstracije, i tebe, da. Organizuje demonstracije prijavljene, legalne, bez nasilja, sve ono što zakon. Sad dosta zadiremo u terminologiju. Dosta zadiremo u terminologiju koju ja znam isto i sa predstavnicima vlasti ove države da im je to važno. Dakle, sad izgovaraš demonstracije. Dakle, postoji nešto što u pravu zovemo javni skup. Kad imaš slobodu okupljanja, imaš pravo da organizuješ i javni skup. Dobro, javni skup. Pa njemu demonstriraš. Pa i naravno, pa šta radiš na javnom skupu? To je demonstracija. Dakle, sad, kada ti govori demonstracije, to odmah... Ako je nešto protiv je demonstracija, ako je nešto za, onda je manifestacija. Ma ne, demonstracija je jednostavno prikazivanje svog stava. Držimo se javni skup. To je kore reči. To je to. Naravno, to su dva ljudska prava osnovna, poveze jedno s drugim. Dakle, kao što je gospodina Radeta rekla, nas troje možemo da osnovimo sad nevladnu organizaciju, to je naša sloboda udruživanja. Posle toga, sljedeće pravo koje mi uživamo sa tim, znači nas troje i po našim domaćim zakonima, da izađemo ispred ovde i da imamo javni skup, prijavimo ga, ako je na polju, unutra ne moramo da ga prijavljamo, znači ako je na polju, prijavljamo javno skupi, ne moramo ni da prijavimo. Tražimo nešto, mi tražimo da se cijeli misli odavljamo. Uva Zoran Ostojić i stojimo sa transparentom. Ne, ali ja pričam o... Demonstracija. Dole Zoran Ostojić. Ja pričam o tome, dobili smo... Ta dobila je novac iz inostranstva da se bori za filter na dimnjaku. I od tog novca pravi javni skup. Je li to to jeste politika. To jeste politika, to nema veze ni sa ekologijom, ni sa... Nemoj tako da me gledaš. Dakle, to je zloupotreba. I tome nedostaje ovaj zakon o kojem ja, od kad sam sela, ovde govorim. Da postoji takav zakon, takve stvari ne bi bile moguće. Naravno, nema niko ništa protiv da neko pravi javni skup zato što ima informaciju da ne postoji taj filter na tom dimnjaku, a treba da postoji. E sad je pitanje ko je rekao da treba da postoji. Znate, sad imamo ovu priču o litijumu. Svi smo stručnjaci za litijum. Znate, ja kad sam išla da operišem žučnu kesu, rekli su mi može laparoskopski, a može i klasično. Ja ne znam šta je pravo, pa sam pitala lekare šta mi preporučuju, gde ću se brže oporaviti, šta će manje boleti i što je najvažnije, šta oni smatraju da je trajno rešenje, da se neće ponovo javiti kamenčići i tako dalje. Poslušala sam mišljenje stručnjaka. Nisam pitala nikog od vas troje, nikog u mojoj familiji, jesam, imam lekara. Mene možete pitati, ja sam lekar, ja znam. Da, vi jeste, da, pardon, da. Sad tu dolazimo malo detaljno, ali nije lošo što ovako misli da budemo detaljno. A ne, nije detaljno, nego tako, izvine, molim te, samo ko je, znači, ko je taj ko je rekao da nam je potreban taj dimnjak? Propisi naši ekološki i standardi. Dobro. I ne kažnjavaju. Ovo je primjer, možda imaju dimnjak. Ne tvrdim da nemaju. Ne, i ne govorimo o Smederevu, to je kao primjer. Ali da li je taj, pre nego što je organizovao skup, da li se zainteresovao da vidi da li se to već radi, da li je ova firma napravila projekat, da li... Znači, ako je dobronameran, sve to će da uradi. Pa ako toga nema, onda će da protestuje. Zamislimo da je dobronameran. Ako nije dobronameran, onda će sve da obrne, pa će da kaže da zbog litijuma treba rušiti ustavni poredak Srbije. Držimo se konkretnog primjera u Smederevu. Evo da kažem. Nemojte, jer ne radi se u Smederevu. Neće platiti to da neko izađe da demonstrira i takve stvari. Donator iz inostranstva, ili pa čak može bude i u Srbiji, daju toj organizaciji, hipotetički sve govorimo, novac da rade monitoring, dakle da naprave eventualno izveštaj kako je stanje svih dimnjaka u tom regionu, u tom delu Srbije. Da predlože mere, da naprave neki sa lokalnom skupštinom, neki okrugli sto, da će se diskutovati. Dakle, oni daju novac uglavnom za to. Organizacija, ta ista, iako to nije u projektu, dakle, imate budžetske linije, nije u projektu nikakve demonstracije. Nema, evo, imate druge stvari, nema javni skup, ali ona iz nekih svojih sredstava organizuje javni skup. Drugo, za javni skup, to morate znati, ja to znam na Pride, oni kažu Pride, novac, ono, za samu šetnju, što bi rekla gospođa Radeta, paradiranje, za samu tu šetnju tog dana, najmanje novca, za to ne treba ništa. Treba vam za konfete, zastavice, tu ne treba ništa, to košta nula. E sad, a razglas, a bina, ako se govori, to nije veliki problem. To košta, to košta. Pazite, to košta, taj deo košta. Deo košta, a jel ti to piše u projektu? A jel piše tamo u projektu da dobiješ pare za to? Piše. E sad, da se vratimo... Ali Pride podrazumeva i drugi splet. E, to je drugo. Vjerica je pomenula... Susrete, debate, razgovore. Da li, na primjer, nevladina ekološka organizacija koja organizuje javne skupove protiv kopanja jadarita u svojim projektima. Projektnoj ponudi nekom donatoru. Podrazumeva blokadu Gazele. To je pitanje. Pazite, moja organizacija se bavi ljudskim pravima. Dakle, to je ono, mi nemamo environment. Dakle, okolina, nisam nikada dobio te projekte. Niti bi mogli mi da odobrimo negdje da se bave protestima i dakle, takvim stvarima. To ne nikada. Mislim da ne. Koliko ja znam drugi donatori, ne. Da li je za tebe to politika ili ekologija? Pa ne možeš da zabraniš građanima, dakle oni su građani te zemlje i ne možeš da mi zabraniš da protestuju. A mogu kao država da ti zabranim da mi blokiraš Gazelu. Jer ja kao građanin koje to ne interesuje... Ne ulazimo u to, ne ulazimo, pušti. To je kršenje zakona nekog drugog. Dikotomija, da li je to politika ili je, kako si rekao, da li je politika ili je ekologija. Ali sve zavisi da li se zloupotrebljava ili ne. To nije ni politika ni ekologija, to je nasilje. Dakle, to je zloupotreba politike i zloupotreba ekologije. Ne, ne govorimo o blokiranju druga i gazela. Politikom sme da se bavi svaki građanin. Osim sudije, osim urednika. Govorim o javnom skupu, mirnom, prijavljenom javnom skupu. To ima pravo svaki građanin. Osim sudije Majića koji se bavi politikom, NGO koji se finansira iz inostranstva. Je li to politika ili sprovođenje onoga što... Nije politika. Daj mi konkretan NGO, daj mi konkretan... Dakle, imaš malo za zakon o okupljanju građana. Dakle, po čemu mi znamo da je taj NGO organizovao? Dakle, imaš ono prijave, pa sve ostalo i tako dalje. Ma nema ovde, većina nema nikakvih prijava, niti ima dozvora. Ovi skupovi uglavnom nisu prijavljeni. Niko ne može dobiti dozvora da blokira most. Sad sam se setio, da ne izmišljam. Pa mislim, ajte, molim. Postoji, pa imamo i spontano skup. Možeš i spontano se okupiš. Može, naravno. Može spontano da se okupi ona iz Šapca, ona iz Niša, ona iz Valjeva i svi dođu u Beograd sa transparentama i na Gazelu. To je baš onako spontano. Hoće da kaže, neko je to organizovao i platio. Čekajte, spontano može dođe. Ima troje o kojima smo malo pregovorili, ne možemo spontano da se okupimo, nego da se dogovorimo. Ne može spontano ovo, a kad dođu na Pride, oni su spontano. A ko kaže da su oni spontano? Ko kaže da su spontano? Ajde, molim. Nisu li ti spontano? Naravno da nisu. Evo primjera. Spontano je oni su slučajni prolaznici koji čuju buku pa stanu da čuju šta je. Pa stane ili čekaj, vidi, ovo je dobro, čekaj, idem ja da šetam. Ili ovo me ne zanima, neću, ili ću da zviždim. To je spontano. Čekaj, Crta. Crta je nevladina organizacija koja se bavi... Crta je najveća prevara koju je država Srbija od 2018. Jeste. Raša, kako mu ono prezime, je najveća prevara Nedeljkov. Čekajte, pa ne, to iznosiš Vjerice politički stav. Čekaj, nije ovo politički stav, evo činjenicu, čekaj. Pa ne može činjenicu utvrđuje sud. Ne možemo sada presuđujemo. Znači, oni su nevladina organizacija. Nije presuda, nego znam da je ono što je činjenice. Činjenice, dakle, Republička izborna komisija angažovala je od 2018. Rašu Nedeljkova kao svemogućeg, sveznajućeg o izborima i čak da bi on bio miran, da ne bi mnogo šetao po medijima, dali su mu, samo malo, dali su mu da on drži predavanja u ime Republičke izborne komisije. Mi smo se bunili u Skupštini, o tome govorili. Sve je sporno u tome. Republička izborna komisija... Ali to nikakve veze nema sa tim što je to nevladina organizacija koja se bavi izbornim procesom i finansirala se, pušti sad Republičku izbornu komisiju. Ne, ali ta nevladina organizacija je pokrenula i vodila celu ovu kampanju da su izbori nelegalni, nelegitimni. Oni su to kao dokazivali kako? Tako što su 300 i ne znam koliko žalbi podnijeli potpuno autentično, isti čovek potpisao i on zna što je problem bio u Rajtu. Imaju li oni pravo da kontrolišu izborni proces, finansirajući se... Samo ako im dozvoli Republička izborna komisija. Kako to rade? Da li rade dobro ili ne rade dobro? Da li rade zlonamerno ili stvarno? Vi ste imali tu Crtu koja je pred izbore već rekla bit će krađe, a onda sat posle izbora govorili evo bit će krađe. A onda su dan, dva, tri kasnije zvali građane da donesu dokaze da je bilo izborne krađe. Znači, oni nemaju pojma, ali teza je unapred zadata. Pritom, izvini, ali ovaj gospodin koga pominje, gospođa Radeta, je sedeo u studiju N1 koji je vršio direktan prenos napada na Stari dvor, koji traje od 3 sata. On je 3 sata sedeo i sve vreme relativizovao nasilje koje ste gledali, koje su gledaoci N1 gledali u direktnom prenosu. Kamenice, razbijanja, štangle, udaranje, pozive ovih opozicionih lidera da se razbiju vrata. On sve vreme to gleda, relativizuje to nasilje i pritom govori kako je to miran, građani su se spontano okupili. Dakle, to nije posao monitoringa izbora, nego je to propagandna aktivnost. To su bili prilično dramatični događaji za koje su mnogi drugi gledaoci bili uskraćeni, ali nećemo o tome. Oni hoće da kažu. Ovdje se govori šta je radio on inflagranti. Je bavljenje politikom, ako ja dobro razumem njih dvoje. To je bavljenje politikom, a oni se finansiraju iz inostranstva. Oni izlaze iz, ako vas tumačim dobro, izlaze iz okvira onoga što je delatnost te nevladine organizacije. Crta nema nameru osvajanja vlasti. Političke partije imaju nameru da osvaja vlasti. Ko to kaže? A gde piše? Gde piše? Ko kaže? Koliko ja poznajem i Crtu i projekte koje radi sva poznava. Ja mislim da bi bilo dobro da se o motivima ne govori, zato što njima ne znamo. Mi znamo, otkud mi znamo. Znamo da nisu učestvovali na izborima. Otkud vi tvrdite da oni imaju nameru? Ne, ni jedno ni drugo. Nijedno ni drugo. Govorio sam šta sam video svojim očima. Dakle, i svi gledalci koji su gledali prenos napada na stari dom. To za tebe je neprihvatljivo, ali još uvijek ne znači da nije zakonito. Ja ne govorim o zakonu, nisam pravnik, pa mogu da pogrešim šta je za meni. Se deluje da to nije dobro raditi, opravdavati, relativizovati nasilje i samim tim pozivati ljude da čine nasilje. U političkom životu bilo ko to da radi, pa čak i gospodin taj Nedeljkov ili kako se zove. Ali jel postoje nekakve sankcije za to, pravnici, tužilaci? Ne postoje za njega što je sedeo u studiju, ali nije bilo sankcija ni za one koji su učestvovali u tim događajima. Koji su direktno razbijali i pozivali na licu mesta, ajde da razbijemo skupštine. Tako je, tako je. I oni što su pozivali sa skupštine, pa došli neke nepoznate ljude da razbijaju. A tebi će da kažu mnogi, kao što oni kažu za Crtu da se bavi politikom, tebi će mnogi isto da kažu da se baviš politikom. Nije to politika, to je nasilništvo, Zorane. Grešiš. Svaki građanin koji pije pivo ispred samoposluge se bavi politikom. Časka o politici, priča, debatuje. Ne pričamo o nasilju. Ne pričamo o nasilju. Pa ja pričam o nasilju. Jer ono što je politika, to nije loša stvar. Svako možda priča i da se bavi politikom aktivno, neaktivno, pasivno, kako god. Zar se Miletić ne bavi politikom propagirajući LGBT prava? Po mom sudu bavi se, ali to je legalna stvar. Da se postoje ustav i međunarodni standardi i to je sad... Znam, ali svestan si... Politika nije promovisanje nelegalnih stavova, nego legalnih stavova. Što je problem? Što je problem što se neko bavi politikom, što je neko član neke stranke? Nije, samo pričamo o finansiranju bavljenja politikom, finansiranju iz inostranstva. To je suština. To je to poenta. To mi je poenta. Zašto je to problem? Mislim, ne razumijem. To je ozbiljan problem. Mi smo civilizovana zemlja, članica Saveta Evrope u kojoj postoje neki standardi vezano za to. Za finansiranje nevladnih organizacija. Ozbiljan je problem, recimo, da inicijativa mladih za ljudska prava se finansira iz inostranstva. Što je problem? Pa ako dozvoliš, reći ću. Ako pitaš, svaki čas me prekidaš. Dakle, problem je, recimo, da oni organizuju festival Mirdita, šiptarski festival u Beogradu. Problem je da oni otvoreno kažu da je Kosovo država i da to treba Srbija da prizna. Problem je što oni kažu da se u Srebrenici javno promovišu, ne kažu negde na kafi, da se u Srebrenici desio genocid. Dakle, takve stvari... Znaš da reč, osim pozivanja na nasilje, ne može biti krivično delo. Dakle, to što oni rade, to nije nikakav zakon su prekršili. Izgovore određene osobe. Tako je, tako je. Mnogo toga je regulisano zakonom, ali se ne primenjuje. Ne primenjuje se zakon. Rekla sam glavu 28, poziv na rušenje ustavnog poretka. Postoji u krivičnom zakoniku 14 ili 15 članova. Precizno, do sad je, ne znam, Ćuta... Inicijativa mladih možda je uradila nešto se vama ne sviđa lično, ali nikada nije prekršila zakon. Ne radi se, jeste. Ako smatrate da jeste, podnesite krivičnu prijavu. Ako neko kaže da je Kosovo država, taj kaže javno, to promoviše, okuplja ljude. I ne postoji član pozivanje na rušenje ustavnog poretka, da te podsjetim, nego na nasilno rušenje. Na nasilno rušenje, naravno. Znači, kad ja kažem ovaj ustav treba promeniti. Ne volja ništa. Ne volja ništa. Ja pozivam na promenu ustavnog. Ali ne nasilje. Niko te ukrpsi. Evo, ja sad javno kažem da je loša stvar što je ustav menjan i što sada se sudije biraju na način na koji se biraju. Naprimjer, kada ta inicijativa o kojoj govorimo, za takozvana inicijativa mladih, dakle, oni kad organizuju Mirditu, uopšteno gledano, bi to trebalo da bude jedan projekat u kome se razvija nekakav dijalog između Srba i Albanaca, pokušaj pomirenja, razumevanja, kulture, običaja, i to je sve super. Meni to ništa ne smeta. Dakle, to što će dođu ovdje Albanci da pokazuju svoje folklorne ili umetničke dostignuća, naše južne pokrajine. Kad bi naši išli takođe u Prištinu, pa to mogli da pokažu... A idu. U daleko manjoj meri idu. Kad bi naši mogli normalno Srbi da idu da kupe hleb... Sve u redu, nikakav problem nemam. Problem, jer dite, nije to što dolaze Albanci ovde, nego što je to direktna Kurtijeva provokacija u kojoj pošalje ljude koji slave ratne zločince, koji direktno, namerno provociraju incident... Kako bi on mogao da slika taj incident i da potvrdi kako je Srbija jedna fašistička zemlja koja teroriše i koja je šovinistička, mrzi Albance i tako dalje i tako dalje. Dakle, to je proračunati incident koji oni prave, a ne dobronamerna poseta mladih ljudi. Treba Ustavni sud da zabrani inicijativu za mladih. Pa šta se sve desilo na toliko? Da, Ustavni sud je taj koji zabranjuje. Pa ne može drugi nego Ustavni sud. Niko nije rekao da treba da se zabrani. Niko ne. Nego da se donese, opet ponavljam, zakon, eto neka se prepiše američki zakon. Da dobijaju. Da dobijaju, ako dobijaju i da se onda kaže čiji su oni, za čije interese oni rade, za onoga koji ih finansira, da su oni agenti te vlade koja ih finansira. To je interesi, mislim, i znate šta, im postoje privatne fondacije, postoje kompanije, čak i domaće kompanije koje organizacijama daju novac. Postoje multinacionalne kompanije, tipa, ne znam, Coca-Cola sad da 5000 evo organizaciji gospodina Krstića, uzeo sam neki primjer, pa šta sad, to je nešto, radi u interesu Coca-Cola. A ona je dala zašto se on bavi promovisanje marketinga, učenjem mladih ljudi marketinga. Da, ali on bi onda u tom slučaju trebao da ima agenciju. Ne, to nije korisna stvar marketinga, nešto što je društveno korisno, nešto što je botko znam. Naprosto, ne možemo sad baš tako kao radi u interesu. Mislim, to nije... Jel radi u interesu Kurtija ili Amerike? Ovo nije dobro poređenje. Zorane, znaš šta je dobar primjer? Ovo je Rudarsko-geološki fakultet. Neko je sad otkrio da su oni dobili neku donaciju od Rio Tinta. I samim tim su etiketirali sve profesore da oni u stvari rade za Rio Tinto, što je nonsens, što je budalaština. Dakle, svaki fakultet na planeti Zemlji dobija u Americi, gde god, ne znam u Rusiji, dobija donacije da bi imao više para za svoje redovne aktivnosti. Svesi, ti si odličan primer za kraj dao. To što su dobili od Rio Tinta ne znači da su agenti Rio Tinta. To što dobijaju je od Švedske, ne znači da je švedski agent. Rio Tinto je u obavezi da da građanima Srbije ili vlastima da da izveštaj o svom radu i budućim planovima. A ne može da da ako to stručnjaci ne napišu. Tako je, s tim što je fakultet ustanovana u kojoj rade stručnjaci za razliku od nevladinih organizacija. Pa nevladini možda ima i stručnjaka. Ja moram jednu važnu stvar građanima da objasnim kako to izgleda. Jedna od važnih delova na Balkanu, nekim drugim zemljama možda nije, ali na Balkanu vam je da imate sastanke ili okrugle stolove ili konferencije sa predstavnicima vlasti. I sad vi ovako na papiru imate tu dnevni red, a na dnu onako svakog dnevnog reda vam stoji ko to finansira. Dakle, otvara ministar, gotovo uvek otvara ministar, gotovo uvek ministar ili više ministara, nezavisna tela i tako dalje, a dole isto tiše podržala Evropska unija, Nemačka, Švedska i tako dalje. Pa imali smo mi nacionalni konvent za ljudska prava gde su bile sve predstavnici nevladinih organizacije, sedeo Vučić, sedela Ana Brnabić, pa posle toga oni drvlje i kamenje. To je tako bilo i za vreme prošle vlasti. Tako je, da. Gospođo i gospodo, moramo da idemo na mesto. Verujte mi. Hvala, Zorane. Mnogo inspirativno. Ovo je prva emisija na ovu temu. Doći ćemo mi sutra, ne bih. Ne radim sutra.